U ime Kluba zastupnika Hrvatskih suverenista, Stranke Pravo i pravda i nezavisnog zastupnika Josipa Jurčevića govorit će poštovani zastupnik Josip Jurčević. Izvolite. Sve ja srdačno pozdravljam i evo čuli ste u ime dva stranačka kluba i u osobno ime kao neovisnog zastupnika očitujem se o točki današnjeg reda, ali čini mi se da smo se ukopali u naše stranačke nekakve rovove i da je to pogrešna metodologija. Jer prema Ustavu i zakonu svatko od nas, kao što je rekao i mandatar, dakle mandat ovdje u Saboru je osobni. Prema tome sve što govorimo u konačnici jest naša osobna odgovornost, kako moralna, tako i zakonska, politička, pa i povijesna. I u ovom predloženom programu govori se o tome kako su izazovna vremena i s time se slažem. Ta vremena su puno izazovnija kad gledamo i svjetsko okruženje, kad gledamo europsko okruženje, regionalno, a isto tako kad gledamo situaciju u Hrvatskoj. Podsjeća to veoma na kraj 80-ih, početak 90-ih godina i mislim da bi bilo dobro da se svi prvenstveno suočimo sa tom činjenicom, a onda da najprije promislimo, dakle sami u ime ovoga mandata kojega imamo i kojeg smo dobili od hrvatskog naroda, od hrvatskih građana. Valja znati da je ovo sigurno najčasnije tijelo uopće u hrvatskoj povijesti, Hrvatski sabor, i na njega možemo biti ponosni, i da nije bilo Hrvatskog sabora tijekom stoljeća i banske vlasti, ne bismo vjerovatno institucijski danas se održali i znali ko smo i što smo i kakva bi nam trebala biti budućnost. U tom smislu, dakle, poštujmo to tijelo, pogotovo kada smo nakon 9 stoljeća prvi puta dobili prigodu, zahvaljujući herojstvu hrvatskih branitelja, Božjoj pomoći, cijelom nizu drugih događaja koje ovdje ne treba elaborirati. Međutim, isto tako Hrvatski sabor je zbog teškoća u kojima se Hrvatska nalazila bilo tijelo koje je donijelo cijeli niz sramotnih, katastrofalnih i veleizdajničkih odluka u povijesnom, političkom i moralnom smislu. Pa onda ako to sve uvažimo, vratimo se opet sebi. Podsjeću samo na nekoliko tih odluka. Zahvaljujući toj nesreći što Sabor nikada, pa ni u samostalnoj Hrvatskoj, nije igrao ulogu koju bi trebao igrati i koju formalno pravno ima. Dakle, i prema demokratskim standardima, pogotovo danas Europske unije, ali i prema odredbama Ustava Hrvatske od 90. na ovamo, nedvojbeno da je Sabor glavno tijelo, ne samo zakonodavno, nego ishodište svih ostalih vlasti, izvršne vlasti, sudske vlasti, i mislim da to ne treba posebno elaborirati. Valja podsjetiti na čuvenu riječku krpicu, koja je jedna od većih veleizdaja u drugoj polovici 19. stoljeća, koja je donesena u Hrvatskom saboru. Protivno, dakle, interesima hrvatskog država, hrvatskog društva, države i hrvatske budućnosti, i to plaćamo i danas jednim dijelom. Isto tako, Hrvatsko-ugarska nagodba ili 1918. godine, kad smo imali prigodu biti suvereni, u tom ludilu, rekao bih, osnovali smo državu SHS, dakle samostalnu državu, kojoj je glavna zadaća bila prema odredbi da se što prije utopi u prvoj Jugoslaviji, sa posljedicama koje znamo. Preskočit ću i doći ću do 1996. godine, gdje se možda najbolje iščitava u kojem je stanju Hrvatska. Tada je Hrvatski sabor počinio jednu od najvećih suverenističkih veleizdaja, donoseći, ja to tvrdim, a i niz pravnika, ustavni zakon o suradnji sa Haškim sudom. Da biste vidjeli koliko je tu naslaga, tada je vrsni pravnik, pokojni Ivan Gabelica i saborski zastupnik, 1996. podnio ustavnu tužbu zbog neustavnosti tog ustavnog zakona. Znadete li kada je dobio odgovor, odnosno on je već bio pokojni? 2017. godine uoči presude Haškoga suda vezano za proces šestorici Hrvata iz Bosne i Hercegovine, da bi ta presuda imala
legitimitet i opterećivala hrvatsku budućnost na puno načina s kojima se Hrvatska nikada nije suočila, a biti će povodom obljetnica toga, više riječi će biti o tome, jer Hrvatska ništa nije napravila da poduzme reviziju u tome slučaju, iako postoje povijesne činjenice, iako sam ja tamo bio vještak koji je to sve skupa objasnio, obranio i tako dalje, kao i niz drugih slučajeva. No vratimo se dakle ovome danas. Dakle, govorimo o programu. Poznato nam je da u Hrvatskoj zakoni su fenomenalni, govori su fenomenalni, ali postupanje i čini hrvatskih institucija su katastrofalne, a veoma često i veleizdajničke. Onda da bismo danas ili sutra dali povjerenje mandataru, nemojmo se baviti ovim projekcijama ili kako je već ovdje dosta zastupnika govorilo, nego po onoj staroj biblijskoj ili drugoj, dakle humanističkoj mudrosti. Dakle, po djelima ih prosuđujte ili kako su stari Latini rekli facta facta non verbis. I ajmo vidjeti dakle u ovih 8 godina zaslužuje li isti sastav, isti program, zaslužuje li naše povjerenje uvažavajući sve ovo što sam ovdje kratko naznačio. Pa ću samo naznačiti nekoliko činjenica koje su neupitne i isto tako znanstveno dokazane. Ne od Josipa Jurčevića, nego od cijelog niza istaknutih znanstvenika u Hrvatskoj. Pa jedna od tih je dakle rušenje demokracije u Hrvatskoj. Sjetimo se na koji način je zloporabom pravosuđa, to je već poznato u Hrvatskoj, ali i medicinske etike. Kako je sadašnji mandatar dakle osigurao većinu? Preko slučaja Saucha, dakle znamo koliko je on imao animoziteta protiv nečega što znači HDZ, dakle to je jedan slučaj. Drugi slučaj koji je srušio hrvatsku prehrambenu suverenost, koja je ključna za sve druge suverenosti, od onih sigurnosnih pa nadalje. Lex Agrokor je od strane hrvatskih institucija nadglasavanjem, opet korupcijskim načinom, proglašen sukladnom, da je sukladan europskoj pravnoj stečevini koju smo potpisali, da je sukladan hrvatskom ustavu i hrvatskim zakonima koji se odnose na gospodarstvo. Međutim, najistaknutiji sveučilišni profesori od Jasnice Garašić pa nadalje, dakle tvrde potpuno obrnuto. Dakle, da je to protivno europskoj pravnoj stečevini, protivno hrvatskom ustavu i protivno cijelom nizu hrvatskih zakona. To isto misle 3 neovisna ustavna suca koja su napisala i dostupno vam je na internetu svaki posebno izdvojeno mišljenje koje se svodi upravo na to. Protuustavno, protivno europskoj pravnoj stečevini, protivno hrvatskim zakonima. I završilo je naravno gubitkom hrvatske prehrambene, a onda i svake druge suverenosti. Ili još da dodamo, recenzent zakona je bio sveučilišni profesor Petar Miladin, koji je, reći ću jednim simboličkim rječnikom, masakrirao taj zakon. Naravno, vlast nije ga uvažila i videći to, on je javno izjavio i to je dostupno u medijima. Zabranjujem vam da moje ime dovodite u bilo kakvu vezu s tim zakonom. Zatim, sjetimo se COVID diktature u svakom pogledu, dakle globalističke agende, da ne ulazim u to, danas se s time nismo ni počeli suočavati. Za razliku od najmoćnijih država u svijetu, Velike Britanije, SAD-a, da ne nabrajam dalje, dakle institucije u tim državama, iako su donosile odluke koje su dakle bile katastrofalne, izazivaju dugoročnu smrtnost, genetske deformacije i tako dalje, sve što tvrdi medicina, one danas postupaju potpuno drugačije. U procjeni svega toga, pa isto tako i u procesuiranju svih onih koji su u tome sudjelovali. S time u Hrvatskoj nema govora, s time da je to iskorišteno, sjećamo se, za uvođenje te meke diktature gdje jedan čovjek dakle ima suverenu vlast, a to je bio predsjednik vlade, a sadašnji mandatar, koji određuje ko će sjediti u Saboru, što je protivno elementarnim demokratskim načelima, određuje ko će biti ministri, ko će biti u Vrhovnom sudu, ko će biti u Ustavnom sudu i određuje kako će sabornici dizati ruke. Nažalost, sličan sindrom događa se i u ostalim strankama. I opet naglašavam, odgovornost je na nama kao pojedincima. I suprotstavimo se jednom takvom modelu. Obzirom na situaciju koju danas imamo u Hrvatskoj, koja je puno rizičnija u svakom pogledu, izazovnija, da upotrijebimo tu blagu riječ,
izazovnija nego što je bila u onim dramatičnim vremenima krajem 80-ih i početkom 90-ih godina. Kad se radi o problemu demografije, to nije uopće nikakva nova priča. Hrvatska je, zahvaljujući koje čemu, da ne govorimo o nasljeđu, kulturologiji i tako dalje, imala sjajnu demografsku školu čitavih 100 godina. I već u Jugoslaviji sjajni hrvatski demografi su ukazivali na sve ovo što nas čeka danas. Međutim, nisu mogli ni slutiti da će to poprimiti ovakve razmjere. Pa koga zanima, neka pogleda iz 1991. godine knjigu doktora Nejašnića, koji je napisao, dakle, depopulacija u Hrvatskom sa svim značenjima koja nam se danas najviše događaju. Isto tako do dana današnjega, dakle, demografi dalje nastavljaju i upozoravaju, nude modele, toplu vodu, kako bi rekli, za rješavanje demografskih problema, međutim, ni traga tome. Najbolji primjer kako se to rješavalo je istaknuti mladi demograf koji je bio pomoćnik ministra, gospodin Marin Strmota, koji je predstavnik te starije škole, dakle, i gospodina Akrapa, akademika, i gospodina Šterca, da ne nabrajam, tu cijelu demografsku školu, jer znademo dobro kako je to završilo. Dao je ostavku jer praktično ništa se nije napravilo na tome. Zašto se to nije napravilo? Dakle, radi se, da pojednostavim zbog kratkoće vremena, radi se o zamjeni stanovništva. To je povezano sa cijelom globalističkom agendom koja se najsnažnije odražava upravo u Hrvatskoj jer nemamo nikakve institucijske zaštitne mehanizme. I opet jedna komparacija, usporedba, dakle nikada u hrvatskoj povijesti koja je bila bremenita seljenjima, nasiljima, kada je Hrvatska bila ostataka, svi ste čitali Smail Agučengića o danku u krvi koji smo plaćali. Kad su mlada djeca uzimana, dakle, u masovno, i to je bio danak u krvi. Ali danas, u proteklih 10 godina, nikada u povijesti nismo brojčano, a pogotovo kvalitativno u smislu reproduktivne moći i razvojne obrazovne moći, nikada takav danak u krvi nismo platili kao što smo platili ovih 10 godina. I ako računamo, a to su neki izračunali, dakle koliko košta $500 000 te robe zvana radna snaga, sve što smo navodno dobili od Europske unije i drugih institucija je dakle minorno, kad gledamo samo novčano, dakle što je uloženo, da govorimo o razvojno, reproduktivno i tako dalje. Dakle, to su prave katastrofe. I ovaj model koji se nudi je potpuno pogrešan. Dakle, to bi trebalo biti ne ministarstvo, dakle svaki resor bi morao biti razrađen, ali opet je pitanje tko to provodi. Nije problem što će se napisati, svaki demograf prosječan može napisati, dakle, tu toplu vodu prepisati i slično. Međutim, problem je u provođenju. A provođenje ovih 8 ili 10 godina je bilo katastrofalno. Ti problemi naravno nisu počeli u vrijeme proteklih 8 godina i strukture koja je imala pozicije moći. Ti problemi možemo ići, svi problemi možemo ih ranije nalaziti genezu, ali nikada ovakvo ubrzanje nisu imali. I tu opet proizlazi naša odgovornost u tome smislu. Neću o tome dalje, idemo na drugu temu koja je iznimno važna identitetski, a to je Istanbulska konvencija, da ne govorim o njenim detaljima. Samo ću podsjetiti, i to možete vrlo lako u roku 1 minute, upišite HAZU, Istanbulska konvencija, upišite HBK, Hrvatska biskupska konferencija, pa ćete vidjeti 2018. da su te dvije inače sramežljive institucije shvatile, dakle, koja je to identitetska, a onda zapravo i svaka druga katastrofa, jer iz identiteta i tih poremećaja vrijednosti proizlaze sve druge katastrofe. Dakle, znanstvena institucija, najviše pameti u Hrvatskoj se vrlo jasno očitovala, isto tako vrijednosna institucija koja je iznimno zaslužna uopće za hrvatsku povijest, jer često nismo imali državne institucije, pa je crkva obavljala tu dužnost, dakle, isto tako se jasno protiv toga očitovala. Imate izvješće Grevija, dakle onoga koji radi monitoring, pa ćete vidjeti koliko je ta nakaradna institucija rodne ideologije sa svim svojim nijansama već institucionalizirana u Hrvatskoj. I došli su nalozi i direktive da u naredne 3 godine taj posao treba dovršiti. Zato je važno da ista Vlada nastavi taj svoj mandat. I molim vas da to najozbiljnije shvatite. Kad se radi o
dva ministarstva identitetski iznimno važna, kultura i znanost. Tu je prava katastrofa. Simbolički je dovoljno podsjetiti na sramotni, skandalozni film koji još uvijek kruži po svijetu, 15 minuta masakr u Dvoru, koji je financiran našim proračunskim sredstvima, gdje je do grla isto tako u to uključena ministrica donedavna, a isto tako predložena buduća. To je samo mali znak, dakle, cijele produkcijske katastrofe od HAVC-a i svega ostaloga izdavaštva, dakle, sve protuhrvatske stvari u svakom pogledu, dakle, protivne hrvatskom društvu, njegovim interesima, se financiraju iz toga ministarstva. Ne slučajno, jer to se da. Hvala lijepa. Vrijeme vam je isteklo. Dobro, evo, zahvaljujem. Prema tome, molim vas, jel? Nema prema tome, vrijeme vam je isteklo. Hvala lijepo. Da.